mi smo još blizu ako imamo sve. Dobro. Može? Može. Jel možemo? Ja srdačno pozdravljam. Kao što znate, povod ove tiskovne konferencije, povod za ovu tiskovnu konferenciju je jedna reportaža koja je jučer bila na jednoj nacionalnoj televiziji i sve ono što je slijedilo nakon te reportaže. Prvo, mali kontekst. Tvornica elektroda i ferolegura koja se nekoć nalazi na ovom prostoru je utemeljena 1900. godine. Radila do 1991. godine. 91. godinu je radila. 32 godine nakon njezina zatvaranja dijele nas sekunde od objavljivanja javnog međunarodnog poziva koji će valorizirati ovu zonu. Dakle, netko je progutao ulicu. Ja ću ovdje ostati na tome da su mediji ovdje i nasamareni, jer ako je netko nakon 32 godine što se čeka na valorizaciju ove zone odabrao ovakav jedan golemi medijski udar na prosperitet, na razvoj našeg Šibenika, e onda to nije slučajno. Ovdje ću ipak zadržati mišljenje, odnosno izreću ga, da se nadam i vjerujem da su mediji progutali nečiju udicu. Ali, kroz koji dan, doslovno kroz koji dan, će biti objavljen međunarodni javni natječaj koji će preporoditi Šibenik u onom trenutku kada se ta zona naravno valorizira. Jer su neki ljudi glasovali protiv pomoći Ukrajini, samo da bi ostvarili jeftine političke bodove. S druge strane, u svijetu najvećeg biznisa, a ovdje se radi o investiciji koja, brownfield investiciji, najvećoj možda u povijesti Hrvatske, čak i neću reći možda, nego najvećoj u povijesti Hrvatske, koja će biti teška možda i milijardu eura, nije čudno da postoje specijalne vojne, odnosno specijalne informacijske operacije. Ovo je moguće jedna od njih. Je netko ciljano želi ugroziti ovaj projekt, odnosno sniziti cijenu zemljišta, otjerati možda konkurenciju i dobiti to znatno povoljnije nego što bi trebao dobiti. Dakle, grad Šibenik, nisam ispred grada Šibenika, nego ovdje isključivo govorim kao političar, nacionalni političar, lobist za državu Hrvatsku i lobist za svoj Šibenik. Dakle, to je moja pozicija s kojoj govorim. Dakle, koliko sam upoznat, nikakve nove analize i studije ispred grada Šibenika, odnosno ili države Hrvatske koja također su vlasnik u ovoj tvrtci, niti ispred tvrtke, znači Batižele, neće biti. Onda niste gledali prilog, dopustite me, molim vas. Ja sam itekako upućen i u svemu sam u to. Pogledao sam prilog, nažalost, 5 puta. Što se tiče studija, svaki investitor sutra i potencijalni i onaj koji će tek doći, kao što je jedna televizijska kuća to i napravila, ima pravo uzorkovati i doći do novih podataka. To trenutno radi i EBRD, Europska banka za obnovu i razvoj, i mi smo s tim suglasni. Međutim, mi smo kao država i grad bili i ostajemo pri tezi koja je jako jednostavna. Imamo relevantne studije, skupo plaćene, koje su napravile tvrtke, znanstvenici, instituti, institucije, nekoliko puta. I mi uopće ne dvojimo da smo ovdje čisti i da je stvar čista. Dakle, ali svakome dopuštamo da i dalje istražuje i propituje, to je naravno. Samo jako je bitno naglasiti da podaci koji su prihvatljivi su jučer interpretirani na način kao da su neprihvatljivi. Ja ću izgovoriti još na ono što sam rekao na početku. Netko je progutao udicu. Dakle, s tim, ako pogledate prilog pažljivo, znanstvenici su potvrdili istraživanja koje mi već imamo, a ta istraživanja nisu sporna. Dakle, nisu sporna. To je ono što znamo. Ali ja vas sad molim samo za jedan onaj minimum savjesti prema našem gradu, prema državi. Ljudi moji, ako se ova loša priča, koja je nije slučajna, nego je itekako neko dobro promišljao i napravio točno u pravo vrijeme, u pravi tajming, dakle, nije slučajna, ako se ona nastavi, onda će naša država, ovo je državni projekt i naš grad, naravno, itekako ispaštati. Dakle, ne tvrdim ja to, nego to tvrdi znanost. Dakle, znanost, znači, tvrdi to, znanstvenici koji su napravili 1001 studiju. Znači, znanstvenici su, ne tvrdi, nisam ja niti znanstvenik, niti biolog, niti oceanolog, niti oceanograf, niti bilo što. Dakle, ali znanost je, znanstvenici su napravili 1001 studiju i rekli su što treba napraviti. A jučer ste imali, dakle, to je bilo
specijalna, rekao sam, medijska operacija. Isto... Jer rušimo ugled gradu. Ali gledajte, koji otrov imamo vi govorite? Ja ne znam šta, dakle, sve studije su pokazale da, da su ti, sad ja ne želim ulaziti, ne želim se sada ponašati kao biolog ovdje, ali sve studije pokazuju upravo one rezultate koje su jučer ovdje pokazali da ima tih pahova. I svi znamo, već smo svi naučili danas, kroz jutro smo se svi educirali i znamo da do 100 pahova, da je to nešto što je inertno i što se može koristiti. I to je ono što smo naučili već danas, svi, onaj koji nije znao prije. I tu priča završava. I to je početak i kraj. Nažalost, meni je jako krivo što danas nisu već došli znanstvenici ovdje, ja sam razgovarao s mnogima, svi se boji medija, ali svi sam gore razgovarao, svi su se složili da je jučer ovo napravljeno iznimno tendenciozno i iznimno opasno po naš grad, po našu državu. Odgovorno tvrdim da grad i država ne izrađuju nove studije. Izrađuje Evropska banka tako za obnovu. Tako je, to je sve u redu, ali to apsolutno nema nikakve veze, to sam već odgovorio. Znači, ponavljam iste odgovore na ista pitanja. Nema nikakve veze s gradom, ni sa Turskom Matižem, ni sa državom koja su vlasnim Turci Matižem. To je, i rekao sam da će biti, i vjerojatno, ali to ću vam reći i iz menadžmenta Matižela, bit će moguće svakom potencijalnom investitoru da se dodatno informira i uzorkuje i istražuje vezano uz ovaj prostor. Znači, tebi nije rekla da će...